Dakle, do nas je došla informacija, došli smo u posjed ugovora. Radi se o kupovini, dakle u vojne što, što se desilo za vrijeme bivše ministarke zdravlja Elene Borovinić-Bojević. Mi smo došli u posjed ugovora sa Kinom. Crna Gora je kupila u iznosu od milijoni dvijesta hiljada testova koji su za nas neupotrebljivi koje mi ne možemo da radimo. Od kojih jedan kontingent testova, dakle veća ta količina, je bila sa rokom trajanja manjim od tri mjeseca. U trenutku kad su stigli, mi nismo imali aparat na koji mogu ti testovi da se analiziraju. Znači, stigli su testovi, aparat je stigao mjesec dana kasnije, tako da im je to dodatno smanjilo rok na još dva mjeseca. Ali onda smo shvatili da mi njih uopšte ne možemo da koristimo, jer je to namijenjeno bolnicama potpuno drugačijeg tipa i čekali smo tih zadnjih mjesec dana da im istekne rok i da ih pošaljemo na na ovaj rashodovanje ili da se onda oni uništavaju. Pa vam je to još dodatni trošak. Taj trošak već ne znam koliki je, to to se dosta onako i, i krije. A ovi drugi testovi, oni su bili u roku još godinu dana ali su nama bili potpuno neupotrebljivi, objasnili su mi tada i, e, i njima isto istekao rok i oni su potpuno rashodovi. Znači milijun i dvjesto hiljada je potpuno bačeno, e, mi smo pozvali i tužilaštvo i državnu revizorsku instituciju pošto su se prošle godine bavili zdravstvom, u fondu su jeli analizirali jeli poslove i sad smo dobili to negativno mišljenje njihovog poslovanja ali oni nisu htjeli da se bave tim.